Pa mislim da je predsjednik Ustavnog suda u svojoj današnjoj presici, ali samoj odluci bio sasvim jasan. Dakle, sve ono što smo u konačnici i mi, ali moram reći vrlo skromno, rekli da je sasvim jasno da se tu ne samo izašlo iz ustavnih okvira uloge predsjednika, nego se direktno kršilo ne samo dobre običaje, nego i kršio se sam Ustav, to su oni ponovili. Ne vidim što su drugo mogli reći. Kako ćete voditi kampanju protiv kandidata za Gledajte, ja mislim da sve ovo što se zbiva sa SDP-om proteklih dana i ovo što je napravio Milanović moramo nazvati pravim riječima. Dakle, ovo je nekakav pokušaj mini državnog udara, zlorabljenje institucija, potpuno dezavuiranje gospodina Grbina kojeg ja više ne doživljavam kao da je predsjednik SDP-a. Dakle, oni su ovih desetak dana od kada je Hrvatska demokratska zajednica donijela odluku zajedno s našim partnerima u koaliciji da ćemo ići u raspuštanje sabora, gdje smo najavili nositelje lista po svim izbornim jedinicama, najavili raspuštanje sabora 14. ožujka, promijenili toliko priča da valjda toliko ploča nema više ili ne znam na snimki na raznim nosačima zvuka, šta smo sve čuli od njih. Prvo smo čuli neku koaliciju koja je preko noći valjda se sjetila slogana Kolinde Grabar-Kitarović,